Ako se osjećaš kao da trčiš na mjestu i niješ u stanju da dostigneš svoje ciljeve, vjerovatno imaš probleme s nepovoljnim navikama. Na kraju ću ti pokazati kako da promijeniš samo 3 stvari u svom životu i postigneš nevjerovatne rezultate. Ja sam Tvrač, kanal Snaga uma. Ljudi su često uvjereni da njihove greške ili nedostaci u ličnom razvoju ili nedostatak motivacije sprečavaju njihov napredak. Međutim, često je samo nekoliko stvari koje moramo popraviti da bi se naš život bitno poboljšao. Razlog zašto mnogi ljudi ne uspijevaju da ostvare svoje ciljeve nije u njihovoj genetici ili okolnostima, već u njihovim navikama i shvatanjima. Prvo, morate prepoznati nepovoljne navike koje vam otežavaju život. To može biti neprestano provjeravanje mobitela, gledanje TV-a do kasno u noć ili neprestano izvinjavanje. Kada shvatite što vam smeta, možete početi da radite na promjeni tih navika. Na primjer, možete ograničiti korištenje mobitela na određene vreme ili zamijeniti gledanje TV-a sa čitanjem knjiga. Drugo, morate postaviti jasne ciljeve i fokusirati se na njih. Ljudi često imaju probleme s time što ne znaju što žele da postignu u životu. Kada imate jasne ciljeve, možete se fokusirati na njih i raditi svaki dan da ih ostvarite. Na primjer, ako želite da započnete novo poslovanje, morate imati jasnu viziju šta želite da postignete i kako ćete to učiniti. Treće, morate razviti mentalnu snagu i discipline. To znači da morate naučiti da kontrolirate svoje misli i emocije, kao i da se suočite sa strahom i nepouzdanjem. Kada imate mentalnu snagu, možete lakše prevazići prepreke i ostvariti svoje ciljeve. Na primjer, možete praktikovati meditaciju ili druge tehnike koje će vam pomoći da razvijete mentalnu snagu. Sve ove promjene možete početi da implementirate danas. Možete početi sa malim koracima, kao što je ograničavanje korištenja mobitela ili čitanje 10 minuta svaki dan. Sa vremenom, ove male promjene mogu voditi velikim rezultatima. Na kraju ću ti pokazati kako da stvoriš plan koji će ti pomoći da izmjeniš samo 3 oblasti svog života i postigneš nevjerovatne rezultate. Kao što sam vam obećao, sada ću vam dati 3 ključa za uspjeh: fokusiranje na ciljeve, razvijanje mentalne snage i kontrolišu nepovoljnih navika. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.